Nalazimo se u Zagrebačkom carstvu divljine koje danas slavi 90. godišnjicu. Gradski zvjernjak otvoren je davne 1925. godine, a osnovao ga je Mijo plemeniti Filipović. Kako je zoološki tada izgledao i kako je ta ideja prihvaćena, ispričala nam je ravnateljica zoološkog gospođa Davorka Maljković. Njegovu želju je podržao i prepoznao gradonačelnik Heinzel i za zoološki vrt je tada izdvojen prvi otočić, to je onaj mali dio kod ulaza u današnji zoološki vrt. I vrlo brzo tu su smještene u početku prvo 3 lisice, šumske sove. Međutim, donacijama građana i nekakvom željom da Zagreb dobije veću, ajmo reći, kolekciju životinja u to vrijeme, prvi otok je postao prenapučen. Iako se zbog prenapučenosti razmišljalo o preseljenju zoološkog iz parka Maksimir, to se nije dogodilo. Napravljen je drugi otok i 1929. godine vrt se širi na današnju površinu. Trenutno u njemu živi 300 vrsta i 3000 jedinki, po čemu je najveći zoološki vrt u Hrvatskoj. Gospođa Maljković otkrila nam je koji su stanovnici najpopularniji, a koji najstariji. Da pitate posjetitelje, onda je to svakako, uvijek će se ići na kalifornijskog morskog lava, zatim tu su razne vrste majmuna, tu su lavovi, znači velike zvijeri, međutim je ona jedna neostvarena želja do danas, to je svakako želja za žirafom. A koja je najstarija životinja zoološkog vrta? Prema godinama gledano, to je bjeloglavi sup i krokodil. Supovi su već nam prilično jedna ostarjela grupa. Nadamo se da ćemo iz zoološkog vrta u Skopju sada dobiti 2 mlađe jedinke, jer bjeloglavi sup je gledano prema zaštiti, znači vrijedna vrsta koju u našoj praksi, razmnožavali smo bjeloglave supove i puštali ih u prirodu. I ptići su uspješno opstali, tako da sada pomlađivanjem grupe želimo ponovo krenuti dalje u takvom projektu. Ne propustite izložbu u Muzeju grada Zagreba koju je povodom svog 90. rođendana organizirao Zagrebački zoološki vrt. I naravno, prošećite Maksimirom i posjetite naš dragi zoo.